Gdje će Podgoričani ljepše da se rasklade osim na Morači? Pa na Civni, naravno. Mi smo danas posjetili tvrđavu u Dinoši i zatekli veliki broj kupača, među kojima je bilo najviše djece i omladine. Voda je bila kristalno čista i vrlo prijatna za kupanje, s obzirom na topli vjetar koji je duvao. Osim kupača, dostina njih je uživala pod suncobranima u prelijepoj ljetnjoj atmosferi.